Evo, dobar dan svima. Sutra u 17 sati ćemo predat kandidacijske liste za gradonačelnika. Skupili smo iznimno velik broj potpisa i jako smo sretni da ćemo moći predati tu volju građana koja će biti iskazana kroz potpise. To je upravo ono što smo i govorili za vrijeme kampanje i za vrijeme zadnjih 5 mjeseci koliko smo na terenu, da ćemo i biti, dakle, ozbiljan faktor u politici grada Zagreba i da ću ja isto biti ozbiljan kandidat za drugi krug. Dakle, sutra u 17 sati ćemo predati te potpise zajedno sa svim onim ljudima koji će nam se pridružiti. Što se tiče danas smo predali listu za Gradsku skupštinu. Naša lista je ispunjena sa mladim ljudima, sa stručnjacima iz područja poduzetništva, IT industrije, energetike, EU poslova, kulture, prava, dakle svih onih područja koje su prijeko potrebni kako bismo pomogli našem gradu Zagrebu. I ono što je glavna poruka jest prije svega da smo kreaciju skupštinske liste radili na temelju glavnog kriterija, a to je stručnost. I druga poruka jest da više mosta u gradskoj skupštini znači i manje korupcije. Razmišljati stvarno nakon izbora, iz razloga što je naš stav da bi to sad bila povreda glasačkog prava, zapravo iz razloga što se još glasači u gradu Zagrebu nisu izjasnili. Jednom kad vidimo stvarno kako će to izgledat, dakle, onda ćemo razmišljati o eventualnim projektnim suradnjama.